Cura, mi se možete, molim vas, ukratko predstaviti? Ja sam Nola Brnat iz osnovne... Ovo je Nola Brnat iz osnovne škole 22. lipnja. Pričaj. Ide šesti... Koji razred? Šesti A razred. Ja sam Petra Golem, idem u osnovnu školu 22. lipnja. Osmi razred sam, osmi B. Cure, koliko iz dugo trenirate plivanje, ako od trenirate? Gdje trenirate? U gradu Sisku. Aha, plivački klub Sisak Jadro. Ovaj je rezultat što ste ostvarile prve ste, jel tako? Da. Koje je bilo naporno doći do njega? Ja treniram isto od prvog razreda. Dobro, je bilo naporno doći do državnog prvenstva? Da, mislim, imali smo jake ekipe iz drugih škola i dosta smo se potrudili da budemo prvi. Jeste imali već ovakvih uspjeha? Da. Bili smo prije 2 godine isto prve sa školom i ja sam bila prošle godine sa klubom prva na 200 metara prva. Državna prvakinja. Puno trenirate, kako uspijate sa školom to sve uskladiti? Pa... Imao dosta odricanja i moramo se rano ujutro dizati da idemo na trening ako podne ne stignemo, na primjer, jer imamo neke druge obaveze prije škole. I... Kad uđete u bazen, kakav vam je osjećaj, mislim? pa, ne znam, na utrci damo sve od sebe i... Pa bude. A kad imamo treninge, ponekad ne želimo čak ni izaći van iz bazena, nek želimo ostati njegovati. Dobro, cureću, to je bilo to. Vidim da ste bile jako uzbuđene. Ja vam čestitam još jedan put i ništa. Do godine.